up. To je bilo ugrušavanje cucka. Ne ide oko 180 do 300 na sat, ne? Da. Još uvijek leti. Mislim da usporedimo s onim kad je sletao dole, znaš. One priče. E sad tamo, odlično ti je. Sad ga fino lovim. Sad odmah i dole ići. Trpeća, trpeća. Evo dolazi ubojica. Nema više nikog na putu, jer su svi poginuli do sada. Ubojico! Dođi.